kažete kako je stanje trenutno na požarištu? Koliko? 18. Evo, trenutno stanje, znači požar je obuhvatio površinu negdje oko 600-700 hektara. Trenutno imamo dosta otvorene vatre na brdu Jelinja, poviše samo Šparadića i prema dijelu naselja Kalina. I tu radu zemaljske i zračne snage u ovom trenutku. 4 kanadera, 3 air traktora i 160 vatrogasaca. Nazirali se barem malo smirivanje situacije? Bila je najava smirivanja vjetra, ali trenutno vjetar 35 čvorova, pa onda teško bilo šta. Znači, pred vama jedna duga radna noć. Duga noć. U redu, samo još jedna informacija, ako može, čuli smo da je jedan vatrogasac kao jedan građan. Znači, tri lakše su ozlijeđena, nagucali su se dima kad je vatra ušla samo područje Grebašnice. Oni su se medicinski obrađeni i vraćeni su i trenutno su na požaru.